Nakon nastupa u Blatnici, Očaušu, Čečavi i Đuliću, članovi Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta nastavili su obilazak tesličkih sela, predstavljajući samo dio onoga što su radili i pripremali u proteklom periodu. Sinoć program je bio upriličen za mještane sela Vitkovci, koji su sa oduševljenjem dočekali njihov nastup. Ovo je nešto što se prvi puta dešava u zadnje vrijeme od kako sam ja tu. I kažem, lijepo je da se omladina druži, da se ljudi druže, da ovo protekne u jednoj prijatnoj atmosferi. Mogu reći da smo večeras uživali u ovoj manifestaciji. Bilo je izuzetno lijepo organizovano i ovo je svakako jedno osvježenje za mjesnu zajednicu Vitkovci. Nadam se da će u buduće biti još više ovakvih manifestacija i u tom smislu ja bih se zahvalio organizatorima, dakle turističkoj organizaciji Teslića, Srpskom prosvjetno-kulturnom društvu Prosvjeta i načelniku opštine kao pokrovitelju ove manifestacije. Pjesmom i igrom kroz tesličke krajeve organizatori su nazvali ovaj slijed nastupa društva Tesličke prosvjete. Učesnici programa su istakli da su aktivno radili na njegovoj pripremi sa ciljem da se predstave rezultate njihovog rada i to kroz splet igara sa područja Republike Srpske i Srbije. Trenutno obavljam funkciju koreografa Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta iz Teslića. Evo, poslije nastupa u Blatnici i Očaušu, Pribinjću, evo nas, došli smo u Vitkovce da pokažemo šta smo pripremali prošla 2 mjeseca. Na području Vitkovaca, ali i na području ostalih tesličkih sela smo se predstavili sa igrama iz raznih dijelova Balkana, kako od Južne Srbije sa igrama iz Pirota, zatim igrama iz Bosilegradskog krajišta i šopskim igrama. Zatim smo se vratili u ove naše predjele sa igrama iz ovog tesličkog kraja i sa igrama iz Podgrmeća i Grmeća. Ovom nastupu u Vitkovcima prethodio je nastup u Pribinjiću, koji je također okupio nemali broj ljubitelja izborne pjesme i igre.